Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Dražen Katalinić. Gledate Mrežu danas. Počinje energetska obnova stambenih zgrada novcem iz europskih fondova. Kako proći kompliciranu proceduru, objašnjeno na radionici u Splitu. Nakon izmjena GUP-a sukobili se stanari i Splitsko sveučilište. Hoće li legalizacija gradnje ugroziti zemljište namijenjeno širenju sveučilišnog kampusa? 25. obljetnica oslobađanja Velikog Grđevca. Zašto jedna od prvih oslobodilačkih akcija u Domovinskom ratu, Otkos 10, još nije priznata? Dobra vam večer. Nakon što je Ministarstvo graditeljstva sredinom listopada raspisalo natječaje za energetsku obnovu stambenih zgrada vrijedan 147 milijuna kuna, svim zainteresiranim korisnicima organizirane su radionice na temu kako dobiti poticaje. Iako postoji velik interes građevinskih tvrtki za ovakve poticaje, investitori su oprezni budući da se za energetsku obnovu stambenih zgrada novac povlači iz europskih fondova, zbog čega je procedura kompliciranija od uobičajene. Radionica je danas održana u Splitu. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u suradnji s Ministarstvom graditeljstva i prostornog uređenja počeo je putem radionica informirati građane o mogućnostima dobivanja poticaja za energetsku obnovu više stambenih zgrada. Jedna takva održana je danas na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu. Radionica donosi sve o načinu i uvjetima prijave na novi natječaj, a Hrvatskoj je na raspolaganju 70 milijuna eura. Prelazimo na europski model financiranja, odnosno dobit ćemo novac za energetsku obnovu iz europskih strukturnih fondova, te je zbog toga procedura za dobivanje bespovratnih sredstava nešto kompliciranija, ali fond je zato preuzeo jednu dvojaku ulogu, osim što radi na evaluaciji i ocjenjivanju pristiglih ponuda, on služi i kao tehnička pomoć korisnicima prilikom prijave. To je prvi put u Hrvatskoj da se energetska obnova višestambenih zgrada sufinancira sredstvima iz europskih strukturnih i investicijskih fondova, te želimo pojasniti nekakve možda koje su razlike u dosadašnjim natječajima koje je raspisao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Ja. Edukativne radionice održavaju se diljem zemlje, a djelatnici fonda poručuju da su svima na raspolaganju. Bitno je da se kod građana što prije probudi svijest da je potrebno reagirati što ranije, pogotovo u Splitu u kojem je velik broj objekata u tako lošem stanju da zahtijevaju cjelovitu obnovu. Zagrebački Velesajam od idućeg je tjedna domaćin najveće književne manifestacije u Hrvatskoj, Interlibera, sajma knjiga koji se u Zagrebu održava po 39. put. Posjetitelje, kao i prijašnjih godina, očekuju puni paviljoni. Predstavlja se više od 300 izlagača uz brojna predstavljanja naslova, susrete nakladnika i radionice. Ulaz je besplatan. Već tradicionalno i ove godine na Zagrebačkom Velesajmu, paviljonu 5 i 6, bit će održan sajam koji privlači sve zaljubljenike u knjigu i znanost. Riječ je o 39. izdanju Interlibera, sajma knjiga i učila. Već drugu godinu za redom sve posjetitelje i one mlađe i nešto starije očekuje znanstveni kvart, interaktivni pristup prenošenju znanja i popularizaciji svih znanosti na praktičan način. Paket, program koji se zove znanstveni kvart, gdje će preko 200 ljudi pokušati popularizirati znanost na način koji će biti prihvatljiv ne samo za djecu i za sve one koji tako osjećaju. Ovogodišnji novitet Interlibera treća je najstarija izložba inovacija u svijetu novih izuma mladih i studentskih poslovnih projekata pod nazivom Inova. Ove godine nastupa 21 zemlja sa 450 izlagača, što Zagreb zapravo svrstava u jedan centar inovatorstva u svijetu. Najvažnija manifestacija za sve ljubitelje videoigara, gaming, videobloginga, analognih igara, svakako je Reboot Infogamer koji na Interliber dovodi više od 600 igračih konzola. Osobito smo ponosni na količinu i vrstu sadržaja koju prikazujemo ove godine. Donosimo najnovije VR uređaje, od kojih mnoge nisu imali ni najveći svjetski sajmovi. Ono što je izuzetno bitno, više od trećine naših posjetitelja su izvan Hrvatske, više od dvije trećine izlagača su internacionalni i sajam strelovito raste. Ove godine očekujemo više od 70.000 posjetitelja. Interliber će biti održano od 8. do 11. studenog, a ulaz za sve posjetitelje, kao i prijašnjih godina, bit će potpuno besplatan.
Nakon što je iz Splitskog sveučilišta stigao komentar da će izmjenama GUP-a ta visokoškolska ustanova ostati bez zemljišta predviđenoga za njegovo širenje, prozvanima su se osjetili stanovnici koji žive u blizini sveučilišnog kampusa. Današnjim prosvjedom poručili su da su taoci raznih politika, te da se sveučilištu uzima tek 3% površine. Ne zaustavljamo daljnje širenje sveučilišnog kampusa u Splitu, neistinito smo prozvani. Poručili su to stanari 20 obiteljskih kuća na rubnim dijelovima kampusa, okupljeni u mirnom prosvjedu kako bi poslali poruku da ne dozvoljavaju da ih se izmanipulira. Naime, rektor sveučilišta u Splitu, Šimun Anđelinović, u više navrata je putem medija upozoravao da se legalizacijom građevina stanara novim kupom sveučilištu oduzima čak 20% prostora. Istinita je priča da legalizacijom objekata u sveučilišnom kampusu ne oduzima se sveučilištu nikako zemljište, jer to nije njihovo zemljište. To je zemljište privatnih vlasnika, tu postoje objekti koji su čak napravljeni 40. godina. Čovjek je možda 70. napravio kat kuće na tu zemlju, on dio ne može legalizirati za kao javno dobro ili društvenu zonu. Znači, sveučilište iznosi netočne podatke što se tiče toga i to je ukupno samo 3% površine od zacrtanih kvadrata za izgradnju sveučilišnog kampusa. Izmjenama GUP-a bi se omogućila legalizacija velikog dijela kuća izgrađenih sredinom prošlog stoljeća, a stanari ističu da to ne znači da stoje na putu širenja kampusa. Kampus se prostire na 190.000 četvornih metara, a da njihove kuće na rubnim dijelovima oduzimaju tek 3% površine, potvrdio je i gradonačelnik Ivo Baldasar. Pitanje novih zaduženja grada Petrinje dominiralo je aktualnim satom današnje sjednice gradskog vijeća. Dok gradonačelnik podizanje kredita objašnjava potrebom sufinanciranja gradskih projekata, oporba se pita može li preopterećen gradski proračun podnijeti nova zaduženja. Nezadovoljstvo oporbe trošenjem gradskog novca u odnosu vlasti i opozicije nije čudo. Ističe HDZ-ov petrinjski gradski vijećnik Joca Marković. Marković upozorava kako je samo u mandatu sadašnjeg gradonačelnika prodana imovina vrijedna više od 6 milijuna kuna, a naslijeđeni minus povećan za još 5 milijuna. Istovremeno, za potrebe sufinanciranje projekata od svih ovih gore novaca nije izdvojeno ništa, jer smo išli u zaduženje. Za vrtić smo stavili pod hipoteku imovinu, privreda je digla kredit na svoju. Nove investicije za grad su važne, pa se i dio koji se odnosi na naše sufinanciranje u proračunu mora naći. Nemojte smatrati da je zaduženje 15 milijuna kuna za komunalno poduzeće, za investiciju sa pročistačem, sa PDV-om 434 milijuna kuna, za kojeg mi samo dajemo 15 milijuna kuna, neko zaduženje i s tim nemojte lamatati. To je znači istina. Nemojte govoriti o našem dječjem vrtiću, da je to neko zaduženje, nego to je na kraju samo jedna osnovna potreba da bi iskoristili ono što nam se nudi. Odluka o zaduživanju grada Petrinje kod Hrvatske banke za obnovu i razvoj na 3 milijuna kuna jednoglasno je prihvaćena na 27. izvanrednoj sjednici gradskog vijeća, a kreditna sredstva utrošit će se za izradu projektne dokumentacije za 11 projekata koje će grad kandidirati na pilot projekt 5 nerazvijenih gradova. Među njima je i prenamjena društvenog doma u Češkom selu u dječji vrtić, projekt vrijedan 4 milijuna i 300 tisuća kuna. Mala općina Veliki Grđevac obilježava 25. obljetnicu oslobođenja u Domovinskom ratu. Ta je općina naime oslobođena tijekom vojne akcije Otkos 10, jedne od prvih oslobodilačkih akcija Hrvatske vojske. No ta akcija još uvijek nije priznata, a i njezini sudionici još uvijek čekaju ustanovljenje državnog odličja. Jedna od prvih oslobodilačkih akcija Hrvatske vojske u Domovinskom ratu, Otkos 10, započela je početkom studenog 1991. godine. Oslobođeno je tada oko 300 četvornih kilometara okupirane Bilogore, a u spomen na taj veličanstveni potez hrvatskih snaga, Veliki Grđevac obilježava Dan oslobođenja, rečeno je na svečanoj sjednici općinskog vijeća. 25 godina od te operacije mi na području općine Veliki Grđevac, a i drugim općinama, evo nama susjednim, pokušavamo barem
ljudi koji su na određenim funkcijama, stvoriti uvjete da svi oni koji žive na tom prostoru, a to su i branitelji, to su njihova djeca, to su obitelji, mogu solidno živjeti od svog rada. I dan danas se u Velikom Grđevcu liječe ratne rane. Sudionici tih događanja osjećaju se nepriznati od države, koja svih ovih godina nije ustanovila medalju Otkos 10. To je da predno priznanje čovjeku da se kaže da, mi znamo da ste vi učestvovali tome, da, to je bilo važno za hrvatsku povijest, ne samo za nas ovdje, za nas najviše, ali za hrvatsku povijest, jer se tu je krenula, dakle, jedna priča povrata hrvatskih područja koja su bila okupirana. Tu je zapravo počeo srpski okupator lomiti zube. Recimo na kraju i to da je u sklopu obilježavanja dana oslobođenja općine Veliki Grđevac svečano otkriven spomenik braniteljima. Hrvatska može ostvariti još bolje rezultate u turizmu i produžiti sezonu ako učinkovitije koristi lokalnu proizvodnju zdrave hrane i zapošljava mlade, a poticanjem kreativnosti u dizajnu pak doprinijelo bi se i razvoju građevinskog sektora. Poručili su hrvatski i slovenski europarlamentarci s konferencije pod nazivom Zeleni i pristupačni turizam, koja se drugi dan održava u Splitu. Konferencija se održava u organizaciji zastupnika u Europskom parlamentu Davora Škrleca i Igora Šoltesa iz Slovenije, koji su poručili kako žele turizam koji će se učinkovito koristiti lokalnim potencijalima u proizvodnji i ponudi zdrave hrane. Ova konferencija isto je namijenjena promociji tzv. Zelenog turizma. To znači pre svega suradnji lokalnih proizvoda, lokalnih poduzetnika sa, naravno, kompanijama koje rade i u Hrvatskoj i u Sloveniji. Hrvatska ima turizam koji je 18% BDP-a i to je po postotku najveći udio BDP-a u nekoj državi članici. To čini turizam kao važnu ekonomsku granu, međutim i također vrlo osjetljivo. Osjetljivo se sasvim tome da zapravo Hrvatska slabo koristi to za razvoj drugih gospodarskih djelatnosti koji se na to mogu osloniti. Na samoj konferenciji ponuda je bila šarolika. Imamo eto nekoliko vrsti marmelada, imamo kekse od lavande, imamo čokoladne praline od suhih smokava, rogača i lavande. Maslinova ulja, limuncini, narancini, likeri, masažna ulja, marmelade, motar, kapare, začinska, sol. Ekonomski model konkurentnog hrvatskog turizma treba se temeljiti na načelima kružne ekonomije i održivim modelima financiranja poput etičnih banaka, zadruga i naravno europskih fondova, pri čemu je uključeno svih dijelova društva, ključna za uspješnu realizaciju, zaključio je europarlamentarac Škrlec. 13 mladih predstavnika javnog i privatnog sektora s područja Kutine boravilo je u Norveškoj na studijskom putovanju. Osim što su prošli edukaciju s tamošnjim poduzetnicima i upoznali se s njihovim iskustvima u promociji proizvoda, posebno raduje uspostava kontakata s norveškim uvoznicima vina, kojima se Kutjevačka Zlatna dolina već stoljećima ponosi. 13 predstavnika privatnog i javnog sektora s kutinskog područja od 24. do 28. listopada boravilo je na studijskom putovanju u Norveškoj. Ono je realizirano u sklopu projekta From Local to Global, kojeg do kraja ožujka sljedeće godine zajednički provode grad Kutina, razvojna agencija MRAV i Innovation Norway. Ovaj put u Norvešku je bio jedno jako dobro iskustvo za nas mlade poduzetnike, iz razloga što ako se nakon ovakvih putovanja generira bilo koje radno mjesto ekstra u gradu, mislim da je to već dobitak. Bilo je zanimljivo, korisno i uspostavili smo neke kontakte sa uvoznicima vina za norveške trgovine koje prodaju alkoholna pića. Ono što je dobar rezultat ovog projekta jesu već ostvareni poslovni kontakti i nešto što bi se zaista moglo u konkretne poslove razviti. Što se tiče ostvarivanja međunarodnih kontakata, to je jedini put da se otvore oči, da se stvori i neka nova vizija što se može sa vlastitim znanjem i sa vlastitim iskustvom napraviti. Mi kao razvojna agencija smo također uspostavili suradnju i donijeli neke sporazume i dogovore za razvoj budućih projekata.
a jedan od tih je i projekt pod nazivom Soft Landing, a koji će se ticati pružanja potpore tvrtkama koji žele izlaziti na globalno tržište. Projekt From Local to Global prepoznalo je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Ukupna vrijednost mu je gotovo 33 tisuće eura, riječ je o 100% bespovratnim sredstvima. Projekt From Local to Global traje do kraja ožujka sljedeće godine. Makarska idućega tjedna postaje destinacija za ponajbolje gurmane iz hrvatske regije i to zbog drugog Garn Gourmet festivala koji bi trebao brendirati Makarsku kao destinaciju ugostiteljske izvrsnosti i to kroz cijelu godinu. Grand Gourmet je međunarodni festival kojeg organiziraju šefovi kuhinja evropskih i mediteranskih regija, u sklopu kojeg se odvija individualno međunarodno natjecanje konobara, barmena, barista te natjecanje ugostiteljskih objekata kao timsko natjecanje konobar-kuhar. Bitna je ovdje sinergija kuhinje i restorana. Kuhari su već dosegli jedan zavidni nivo, a mi bi željeli sad baš u ovom momentu da istaknemo konobare. Ovim projektom kao i projektom IKER koji je održan u drugom mjesecu ove godine dokazujemo da grad Makarska je praktički grad koji provodi program Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma pod nazivom 365, znači cijelu godinu. Svaki dan festivala sastoji se od stručnih predavanja i vrhunskih radionica, edukacija i treninga koji su rezervirani za prvi dio dana, dok su za poslijepodnevne sate predviđena natjecanja. Što se tiče ovog natjecateljskog dijela, ja bih rekla da ove godine znatno smo porasli u odnosu na prethodnu godinu, tako da bilježimo čak 100 natjecatelja koji će se natjecati ove godine u različitim kategorijama. I kao sama manifestacija prešli smo i granice Hrvatske, tako da imamo i ove godine kolege iz Češke, Makedonije, BiH, Srbije, Slovenije i Italije koji će se također natjecati na manifestaciji. Nakon Grand Gourmeta, Makarani koji slave 110 godina organiziranog turizma, ovogodišnju sezonu zatvorit će drugim kongresom sportskog turizma, a već tada kreću pripreme za narednu sezonu, koja bi prema najavama ponovno trebala biti rekordna. Pozitivac dana je nogometaš Real Madrida i hrvatski reprezentativac Luka Modrić. Nakon čitavog niza priznanja nogometne struke, od kojih izdvajamo proglašenje za najboljeg veznjaka premijere do nominacije Friends Futbala za zlatnu loptu, Luki je stiglo najuglednije priznanje. Međunarodna nogometna federacija uvrstila ga je na popis kandidata za najboljeg nogometaša svijeta. Negativac dana je guverner HNB-a Boris Vujić. Tijekom saborske rasprave zastupnici su tražili objašnjenja zašto se o izvješću HNB-a ne smije raspravljati u Saboru, zašto državna revizija ne smije ući u središnju banku, zašto je 300 tisuća građana blokirano i zašto HNB dopušta lihvarske kamate. Umjesto konkretnih odgovora, guverner je nizao dobre makroekonomske pokazatelje i javnosti poručivao da se HNB ne financira iz proračuna, pokazavši pri tome potpunu socijalnu neosjetljivost, ali i nedodirljivost HNB-a kada su u pitanju interesi hrvatskih građana. Bilo bi to sve u Mreži danas. Pratite nas na našim web stranicama i Facebook profilu Mreže TV. Slijedi vremenska prognoza. Želim vam ugodan vikend. Sutra će na kopnenom području biti promjenjivo uz moguću povremenu kišu. Ujutro u unutrašnjosti moguća magla. Na sjevernom će Jadranu biti oblačno uz obilniju kišu i pljuskove. U Dalmaciji će sutra biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku te povremenu kišu. Na Jadranu umjereno i jako jugo i južni vjetar. U Slavoniji i Baranji puhaće umjeren i jaki jugozapadnjak, u Gorju solunim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka kretaće se od 0 do 4 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 10 do 15 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura bit će od 12 do 16 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu između 16 i 20 stupnjeva Celzijevih.